Na konferenciji za medije predstavljen je program ovogodišnjeg izdanja obilježavanja Dana grada Čakovca. Program su predstavili pomoćnik direktora Čakovečke turističke zajednice Mario Krčmar i gradonačelnik Čakovca Stjepan Kovač, ujedno i predsjednik turističke zajednice grada. Grad Čakovec svoj dan obilježava 29. svibnja, a spomen je to na isti datum daleke 1579. godine, kada je grof Juraj IV. Zrinski podgrađu Čakovečke tvrđave dao status slobodnog trgovišta. Posljednjih je godina program obilježavanja Dana grada Čakovca bio ispunjen višednevnim kulturnim, sportskim i društvenim događanjima, no spoj još uvijek važećih epidemioloških mjera, lokalnih izbora i kišovitog te hladnog proljeća ove godine uvjetovao nešto skromni program. S obzirom da na ove mjere koje su vezano za epidemiju, nešto će biti u manjem obimu program za vezano uz Dan grada, ali mi smo odlučili da sve ono što nam stožer dopušta, da znači nešto ipak napravimo i da obilježimo svečano Dan grada Čakovca. On kreće sutra od srijede, znači 26. svibnja, počinje u 19 sati izložbom u Centru za kulturu i trajat će do praktički nedjelje. Imamo program 4 dana i vjerujem da će svatko pronaći nešto za sebe, a ono što je najsvećaniji dio, to je u petak u 12 sati svečanost povodom Dana grada, kad ćemo svima onima najzaslužnijim pojedincima i ustanovama i tvrtkama s područja grada Čakovca dati one godišnje nagrade za svoj doprinos koji su dali prošle godine za razvoj grada Čakovca. Kovač se tom prilikom prisjetio i povijesti grada te njegovog razvoja u ova 4,5 stoljeća. Danas je grad Čakovec postao najbolji grad za život u Hrvatskoj, na što smo uz brojna druga priznanja izrazito ponosni, istaknuo je Kovač. Zamjenik direktora Čakovečke turističke zajednice Mario Krčmar ukratko je predstavio ovogodišnje izdanje, naglasivši kako će svatko pronaći nešto za sebe. Turistička zajednica i grad Čakovec i brojne udruge s područja grada pripremili smo svi zajedno bogat program koji počinje 26. i traje sve do 29. svibnja. Za sve one koji to žele, u subotu pripremili smo besplatno vođenje gradom Čakovcem u 10-11 sati. Najmlađi će moći uživati u potrazi za blagom koje će se odvijati u Perivoj Zrinski. Također na onom prekrasnom trgiću s tržnicu predstavit će se cvjećari i proizvođači jagoda. A ostale udruge pripremile su bogat program, plesni program i program bogat predstavama. Nedavno otvorena obnovljena gradska tržnica ugostit će u petak i subotu brojne izlagače cvijeća i jagoda, a dopustili do vikenda to epidemiološke mjere posti mogućnost preseljenja izlagača u sam centar grada. Petak će u jezeru Starograda završiti plesnom predstavom studija suvremenog plesa Teuta, koji će uz čakovečke mažoretkinje na istom mjestu nastupiti i u subotnju večer, a mažoretkinje će već tradicionalno u društvu gradskog puhačkog orkestra prodefilirati centrom grada u petak, neposredno prije središnje svečanosti u Centru za kulturu. Subota je bogata raznim sadržajima za građane, pa će se tako u tržnicu cvijeća i jagoda moći posjetiti i automobilistička utrka Velika nagrada Čakovca, koja će se voziti središtem grada.